nijednog kolegu nemam nijednog kolegu u svijetu koji mi je rekao da je u svim 20 ili 30 velikih svjetskih gradova ili metropola da je priuštivo stanovanje. Dakle, to je isto jedan mit koji se ovdje prodaje da bi trebali imati besplatan ili priuštiv stan, što god to što se tiče radnih mjesta, mi imamo rekordnu zaposlenost u zapadnoj hemisferi. Nama fali ljudi. Dakle, mi nemamo nezaposlenih ljudi. U Americi de facto ne radi samo onaj koji neće. Ali pitanje je kako ljudi mogu imati veću plaću. Ne mogu sigurno državnom intervencijom i redistribucijom, jer to dokazano ne daje rezultate. I tu je vjerojatno ono gdje se mi ne možemo ovoga složiti. Jedna digresija za kraj samo. Uz restriktivnu monetarnu politiku bit će manje pritiska na rast cijena. Uz rekanaliziranje određenih proizvoda prema Europi, ako će biti prohibitivno visoke, barem kratkoročne carine u Europi, vjerojatno će i to doprinijeti pritisku na cijene prema dolje, ili barem neće biti inflatornih pritisaka. Što se tiče carina, tu stvarno vjerujem da će razum ipak prevladat, jer su štete neizbježne i one će prije ili kasnije doći, i čak i oni koje ste navodno trebali štititi će zapravo se početi žaliti protiv toga, jer i neće to biti u korist.